Zahvaljujem. Hvala svim kolegama iz saborske stručne službe koje nam pomažu svaki dan da se ne zarazimo. Meni 5 minuta sigurno neće biti dovoljno u ime kluba da odgovorim na sve spinove koje sam čuo u ovoj raspravi, a koji su stvarno nevjerojatni. Znači, prvi spin, mi smo protiv pomoći mladim ljudima. Znači, ja se bavim mladima. Od svoje 18. godine bio sam prvi predsjednik, potpredsjednik pa predsjednik krovne organizacije mladih koja se zove Mreža mladih Hrvatske. I tad sam se bavio stambenom politikom još prije, znači, prije 15 godina. Tako da to da nećemo pomoći, ne znam. S druge strane, kaže bivši ministar Bačić, ko ne želi da mu država financira 15.000 eura za kredit i da se zato 17.000 obitelji javilo. Pa je, javilo se. Samo ono što mi upozoravamo, da ste 2019. godine, i to isto vam piše u izvješću HNB-a, imali 10% rast cijena nekretnina u Hrvatskoj u odnosu na 4,5% prosječni rast cijena nekretnina u EU. 10%. Znači više nego dvostruko veća stopa. E sad, ako mi... I svi smo se ovdje složili da utječe i ova mjera na rast cijena nekretnina. Bivši ministar Bačić to rekao. Sad pitajte do koje mjere. Međutim, ako nekome dajete 15.000 eura, a 100.000 eura mu je kredit maksimalan, i onda mu za 10.000 eura u godinu dana povećate cijenu nekretnine, a dali ste mu 15.000 eura, onda to i nije neka računica. Naravno da mu se isplati. Ali pitanje je da li smo to optimalno to napravili. I pitanje je za koju kategoriju mladih ljudi smo to napravili. Da li bi ti mladi ljudi i ovako i onako kupili stan? U odnosu na one mlade ljude koji ne mogu ni unajmiti stan. Jer divlja tržište cijene najma, divlja. Znači, neregulirano je. Inspekcije, nema ugovora, ne kontrolira se to. Porezni sustav ste složili takav da ako netko ima stan, ako bira da ga iznajmi turistima, platit će 10 puta manji porez nego ako ga iznajmi stanovniku tog grada. Znači, destimulirali ste ga 10 puta. O tome se radi. Dalje, građevinski sektor pomažemo ovom mjerom. A šta ga treba pomagati? Znači, mi ćemo 40 milijardi kuna javnog novca potrošiti na obnovu Zagreba i okolice. Svi želimo da građevinske domaće firme rade taj posao. Svi. I pitanje je kojom brzinom će ga uspjeti napraviti naša građanska operativa. Znači, samo na obnovi će trebati biti svi uključeni. Ja ne znam kako ćemo uopće potrošiti novac iz Fonda za solidarnost u ovih samo kratkom vremenu, a da to rade naše građanske firme. I sad kaže da ih treba poticati da rade nove stanove. I da zato je to donosimo ovaj zakon. Dalje, lokalna samouprava je kriva zbog nerealizacije POS-a. To piše u izvješću APN-a. Kažu konkretno Zagreb i Split, kolega Bačić. Pa jesam ja na vlasti u Splitu? Ili vi iz HDZ-a? Jesam ja na vlasti u Zagrebu ili vi iz HDZ-a zajedno sa Bandićem? Znači, 10% ste realizirali od 90 milijuna kuna preko APN-a za POS-a program. 10%, 90% novca nije potrošeno. Zašto? Dalje. Popravite ovu mjeru. Znači, popravite mjeru barem da kontinuirano kroz cijelu godinu se može prijaviti. Tako da ne dižete cijenu tada tih mjesec dana, jednom godišnje ili dva puta godišnje, sve jedno, kad građani moraju kupiti nekretninu. Barem je na taj način popravite. Drugo, umjesto to, znači više ulažite, obećali smo ljudima plaćati kredite, subvencionirati. I ne možemo stati to, obvezali smo se. Ali možete više ulagati novca u druge programe. Za mlade ljude kojima je prijeko potrebno, jer ne mogu ni unajmiti stan. Mislim, meni vrijeđa zdravi razum kad vi kažete da naši ljudi više favoriziraju vlasništvo nad stanom nego unajmiti stan. A to je ko da kažete neka jedu kolač jer nemaju za kruh. Pa naravno da bi htjeli, ali jako puno mladih ljudi uopće nije kreditno sposobno. Ne može se odseliti iz roditeljskog doma jer ne može unajmiti stan. Jer cijene najma u velikim gradovima, kao što je Split, kao što je Zagreb, rastu po 10% godišnje. U tome je problem. Znači, šta je za njih predviđeno od mjera? Šta je za njih predviđeno? Dalje. Imali ste, znači, 4 godine vremena. Ovo je vlada kontinuiteta. Da napravite stambenu politiku. I dođete ovdje i kažete, to je ozbiljan posao, ne može se to u godinu dana. Ne može se to u par mjeseci, treba nam godinu dana. 4 godine, ništa nije napravljeno na tome. Ne kažete da su prijašnje vlade napravile, ali ne možete reći da niste imali vremena. Znači, ja vam sad kažem, gori problem stambene potrebe za mlade ljude u ovoj zemlji. Gori.
I neću stati i stalno ću vraćati ovu temu dok se ne napravi stambena politika i napravi se mjere koje će za najpotrebitije Hvala. Mlade ljude Hvala lijepa. Osigurati mjere da dođu do kakvog takvog Hvala stambenog lijepa. Prostora.